Lijep pozdrav, ja sam još uvijek mladin Sraga, a hoćemo li rješavati ovaj četvrti tip zadataka ili ćemo žonglirat? Pitanje sad. Naravno, ne mogu odolit, moram malo žonglirat. Dugo nisam. Eto, to je malo za smirivanje živaca, a sad idemo rješavati zadatke. Ovo je zadatak iz ove naše univerzalne zbirke potpuno rješenih zadataka. Uređena skupu realnih brojeva i jednadžbe, nejednadžbe prevedeno svima na razumljiv jezik. Ovaj tip, ako brojnik nazovimo sa A, a nazivnik sa B, to nam je pod broj 1. Dakle, to nam je pravilo pod broj 1. Ako je A plus B veće od nule, prvi slučaj, to znači da ako je izraz algebarski razlomak je veći od nule, to znači da brojnik i nazivnik moraju biti istog predznaka. Znači, prvi slučaj, x minus 2 mora biti veći od nule, tad i x plus 3 mora biti veći od nule. Ili ako je x plus minus 2 brojnik veći od nule, znači pozitiva, znači brojnik je pozitiva i nazivnik mora biti pozitiva. To podijelimo plus sa plus, to je opet plus. Drugi slučaj je ako je x minus 2 manji od nule, znači da je brojnik negativan, to znači da i nazivnik mora biti negativan jer minus podijeljeno s minus je opet plus, a plus je veće od nule. Dakle, x plus 3 je manje od nule. I sada ovo rješavamo, dakle rješavamo ovaj sustav x je veće od 2, x je veće od minus 3, crtajmo. Kaže x veće od 2, to su svi ovi x rješenje, ove nejednadžbe. Kaže ovaj veće od minus 3, x je veće od minus 3. Di se sjeku? Sjeku se od 2 do plus beskonačno, znači ovdje rješenje x element od 2 do plus beskonačno. Svi intervali su otvoreni, nemamo problema sa označavanjem intervala. Ovdje imamo x je manje od 2, x je manje od minus 3. Crtajmo to na brojevnom pravcu, to je x os. Dakle, ovdje je 2, ovdje je minus 3, kaže svi manji od minus 3. Svi manji od 2. Di se sjeku? Od minus beskonačno do minus 3. Ukupno rješenje je unija. Dakle, ukupno rješenje je minus beskonačno do minus 3. Unija sa 2 plus beskonačno. Pažnja, na brojevnom pravcu je ovo rješenje do minus 3. To je prvi dio rješenja, a drugi je od 2 do plus beskonačno. Nagib sada, ako ćete crtati rješenje, je šrafurio u istu stranu. Znači, ovo unija, ovo vam je rješenje. To možemo zapisati na drugačiji način zapisivanja. Znači, odavde slijedi x je manje od minus 3 ili x je veći od 2. To je isto rješenje, dakle, pisali ovako ili ovako. Sasvim svejedno, oba dva su dobra. Na državnoj maturi može doći ovakav zadatak. Znam da ćete sad svi graknuti, da, ali riješćemo ga tablično, može ko zna tablicu, nek rješava tablicu. I za kraj još jednom preporučio bih vam našu zbirku potpuno rješenih zadataka, zamjena za instrukcije, cijena manja od 2 sata instrukcija. To je to, vidimo se u nekom sljedećem videu.